Hvaljen su se Marija. Moje mi srce govori, traži lice njegovo. Gospa kaže, neprestano se klanjajte presvetom oltarskom sakramentu. Što znači tražiti lice gospodinovo? Taj redak iz psalma 27. To znači da ne pravimo sebi nekog privatnog Boga, nekog Isusa prilagođenog našim željama, nego da pogledamo kako se Isus prikazuje kroz sveto pismo, on govori ja sam put i istina i život, kako se pokazuje živ u crkvi na poseban način u Euharistiji. Evo, odazovi se gospinu pozivu. Ovaj tjedan nađi vremena, otiđi u crkvu, ostane u tišini pola sata pred gospodinom. I vjeruj, puno je važnije ono što će u tih pola sata isus činiti za tebe nego ono što ćeš ti govoriti isus